tema reproduktivnog i seksualnog zdravlja i prava unutar EU o kojoj raspravlja Odbor za ravnopravnost spolova u direktnoj je vezi s onime što je djelokrug rada ovog odbora. Ideja da vi nešto mičete s dnevnog reda umjesto da o tome polemizirate pokazuje jednu totalitarnu tendenciju pokušaja rušenja. Poslovnika. Dobro, imam pravo reći svoje mišljenje, pa naravno da nemate, evo, pa to je razlika između mene i vas. Ja mislim da vi imate pravo na mišljenje, vi mislite da ja nemam pravo na mišljenje. Odlagati dokidanja, točke ne znači totalitarizam, naučite se malo demokracije. Dokidanja mogućnosti rasprave o temi koja se tiče upravo i Hrvatskog sabora kao takvoga, ali posebice ovog odbora i njegovog djelokruga. Dakle, mene šokira da vi o ovoj temi uopće ne želite imati raspravu. To nije točno. Borić, ako želite demokraciju, onda vas moram podsjetiti da je demokracija meni dala ovlast da budem na čelu odbora za ravnopravnost spolova, isto kao što je vama dala ovlast da sudjelujete u njegovom radu na temelju poslovnika, odnosno da mi ne upadate u riječ, nego da govorite kada dođete na red, a prije vas se javila kolegica Ahmetović i dobijete priliku da uzvratite replikom. Dakle, to vam je demokracija, kolegice Borić. Replika, prvo je kolegica Ahmetović. Hvala lijepa. Ma, ja bih se osvrnula na vaše riječi predsjednice. Nitko vama ne osporava pravo da vodite sjednicu, niti da stavljate točke na dnevni red. Međutim, ja sam šokirana vašim riječima kojim pokušaj demokratskog djelovanja i vrlo legitimnog prijedloga skidanja točke s dnevnog reda nazivate totalitarnim ponašanjem. Mislim da je vaše ponašanje, ukoliko to nazivate totalitarnim, ipak bliže totalitarizmu od onog čime se služe ovdje pozvane članice i članovi saborskog odbora. Dakle, prvo da raščistimo s totalitarnim, nema smisla da se međusobno prozivamo, ali reći ću jednu stvar, da bi totalitarno od mene bilo kada bi onemogućila vama da sudjelujete u ovoj raspravi i meni replicirate. A ne može biti totalitarno od mene konstatirati, dati svoje mišljenje o tome da smatram da je praksa micanja neke točke i onemogućavanja rasprave o njoj totalitarna. Dakle, to je isključivo moje mišljenje. Moj totalitarni postupak bi bio da ja vama nisam dala da ovdje sa mnom o tome replicirate. Dakle, da ja tu temu nisam stavila na dnevni red, ja bih smatrala da ja ne radim svoj posao kao kvalitetna, proaktivna predsjednica odbora za ravnopravnost spolova. Dakle, obrnuto bi bilo nemar i ljenost što je prisutno u Odboru za europske poslove koji je prvi trebao postaviti ovo pitanje i pitanje krši li se načelo supsidijarnosti. Ja bih molio zbilja na repliku zato što ja član Odbora za europske poslove. Ne možete mi upadati u riječ. Upašu vam u riječ zato što govorite neistinu. Ne možete mi upadati u riječ. Odbor za europske poslove se ne bavi dnevnim redom Europskog parlamenta nego Europskog vijeća i Europske komisije. Ne možete. Prema tome nema razloga. Ne možete mi upadati u riječ. Ali samo vas ispravljam jer lupetate. Ne možete. Evo, sada je počelo i sa lupetate, sada je počelo i sa vrijeđanjem. Dakle, hoćete li vi razgovarati ovdje? Ja ću vas zamoliti da napustite sjednicu jer niste u stanju sudjelovati u demokratskoj raspravi sukladno poslovničkim mogućnostima koje vam omogućava Hrvatski sabor. Ako ne možete biti demokratski saborski zastupnik, možda ne trebate sudjelovati u ovoj raspravi. I neću sudjelovati jer se ponašate nedemokratski, totalitarno, ne ponašate, ponašate kao totalitarno. Predsjedavajuća koja mora de facto ponašati se kao prva među jednakima. Ja već slušam ovdje pola sata vaše dociranje. Vi ste bezobrazni i totalitarni. Dakle, uzeli ste, a ne dobili priliku za riječ, što govori sve o vama. Govori o tome koliko je bure i nedemokratskog vrijeđanja i postupanja izazvao uopće moj demokratski pokušaj da stavim ovu točku na dnevni red i da branim dnevni red koji sam sama predložila, što je moja dužnost kao predsjednice odbora, koja sam ovdje ponovo uzela riječ samo zato što me gospođa Ahmetović zamolila da joj direktno repliciram na navedena pitanja. Ovo je sramota za Hrvatski sabor da se ovako razgovara, ovako docira, i to je jedan tip nasilničkog ponašanja, ako baš hoćete, preuzima vrijeđanje
vrijeđajući i ova pozornica i na ovakav način govori unutar Hrvatskog sabora, ali to sve govori o vašim zastupnicima. Ukoliko se želi replicirati o radu europskih odbora, može se to učiniti nakon što se svi saborski zastupnici izjave o ovoj temi. A o tome hoće li ovo doći uopće na dnevni red, ja sam samo predložila da imamo raspravu. Dakle, ja ne mogu uzurpirati tu raspravu, svi ste ovdje pozvani sudjelovati. Neću odlučiti ja, nego će odlučiti većina koju ja u ovom odboru nemam sukladno tome što ona smatra da je ispravno. Dakle, totalitarizam mi nije ni u moći, sve da ga i želim provesti. Evo, nakon što kaže kolegica Borić, koja ima pravo prednosti s obzirom da je članica odbora, ukoliko se kolegica Puljak, kolega Grmoja, kolega Bauk žele uključiti o raspravu u dnevnom redu, kad smo već svi tu, zašto ne? Dobro. Pa dobro, tek kratko vratiti se na sam početak. Dakle, legitimno je pravo, a to svi znamo, govoriti o tome da li želimo točke dnevnog reda, da li nešto želimo dodati pod razno, i ovdje smo čuli doista, rekla bih, riječ koja ne odgovara ovome mjestu. Sam zahtjev da neka točka, a bilo je obrazloženo zašto, se naziva povlačenje točke totalitarnim, je jako upitno, jer bi se onda i forsiranje da točka ostane također moglo zvati totalitarnom. Izražavanje mišljenja, što je moje ljudsko pravo, o tome da se meni čini da je totalitarno ne htjeti raspravljati o nekom prijedlogu koji je prošao na Odboru za ravnopravnost spolova, dakle otvoriti raspravu o tome, a riječ je o temama kojima se ovdje neki, recimo pogotovo kolega Borić, kolegica Borić, inače aktivno bave, se meni čini totalitarnim. Dakle, onemogućiti raspravu o toj temi koja se i onako na kraju događa u vrijeme rasprave o točki, o tome hoćemo li glasovati o točki. Onda smo mogli, povreda poslovnika, ne želim da me se smatra totalitarnom, jer ću vam napisati. Dakle, opet kolegice Borić, ovo je totalitarno, kada vi ne poštujete poslovnik Hrvatskog sabora i upadate u riječ, dakle. Pa ne možete upadati u riječ. Kako se to kaže? Pa da, ja držim bank jer sam ja predsjednica ovog odbora, za Boga. Ako ćete se vi tako raspravljati? Pa ali ovo nema smisla, pa ne mogu ja, nisam ja kriva što obnašam funkciju. Što obnašam funkciju predsjednice Odbora za ravnopravnost spolova, a što u trenutku kada nekima ne odgovara ono što govorim, mi oni onemogućavaju da provodim svoje demokratsko pravo u djelo. Dakle, prvo kolega Fabijanić s ovim nevjerojatnim vrijeđanjem, a onda kolegica Borić s ovom agresijom.